Noć. Novembar. Kiša vlaži. Vlaži. Pomrčina zgusnuta do krika. U odžaku, koda milost traži, vije vjetar bolom beskućnika. Negdje nekakva kapija pjeva s prizvukom tuge zaboravljenih. U meni nešto dozrijeva. Čudno nešto. Noća zri u meni. Minut čutanja za žive. Oslušni ponekad, tako krišom, i čućeš kako kisnu naše kosti. Pod nekom tamo, tamnom kišom, u toj svijetloj budućnosti.